Jutro je prošlo, evo pa prije svega da uopće ispričam šta se dogodilo. Oslonjen na štake, bio sam sa bratom na nogometu, bili smo na betonu na večer i ja sam pred kraj hakla bilo je 8-8 ili tako nešto. Igrali smo sat vremena već i krenuo sam trčat šprint. Došao sam do kornera, a na tom dijelu je pijesak i što sam se naglo okrenuo zaustaviti. Znači nisam uspio jer me dočekao pijesak, poskliznuo sam se. Kako sam se poskliznuo sam je zglob se. Znači točno sam osjetio pri padu da je zglob i odmah sam se primio. Počelo me boliti. Odvezao se doma, posudio od brata auto zato što ima automatik, nisam mogao kvačila uopće stiskat. Otišao doma i kako sam išao sa bratovim autom, njemu je ostao mobitel i nazvao sam njegovog mobitela prijatelja koji je doktor, pitao ga za savjet. On me pitao da li mogu stati na nogu, nisam mogao stati na nogu. Zatim me je počela plaviti, nije mi uopće počela plaviti i on je rekao da radi da dođem u bolnicu da ćemo poslikati. Odmah sam sa mamom otišao u auto, poslije na bolnicu gdje nije bilo previše ljudi, odmah sam bio na redu, svi su bili jako ljubazni prema meni. Doktor mi je odmah rekao da je vjerojatno puknuta, ali da još ne može ništa sa sigurnošću reći, nego da odem poslikat. Otišao sam poslikat, sve se to odvijalo u 10 minuta, sve već slike bile gotove, odmah poslane doktoru. I morao sam staviti gips. To je trajalo kojih 5 minuta svega. Otišao doma, morao sam se istuširati jer sam bio znojan od nogometa, sav nikakav, a međutim ako nešto sumnjate, istuširajte se prije nego što odete u bolnicu zato što gips se ne smije nikako smočiti i onda sam ja imao neku stolicu koju smo stavili tuš kabinu. I ja sam se sa tušem i malo su me i moji poljevali i nekako je tek toliko da se operam. I to je prošlo to. I što se same ozljede tiče, puknula mi je fibula, to je, koliko sam uspio izgooglat, kost do glavne kosti. A često puca i fibija, to je isto neka mala kost, ali meni srećom nije pukla. I ova fibula koja mi je pukla je puknuta bez pomaka, tako da se nije nigdje micala. Bez pomaka je. I prvo jutro probuđen sam, digao sam se, spavao sam po 2-3 sata i budio sam se svaka 2 sata, namještavao, kretao, nekako da mi noga izgleda ok. Noga mi je mora biti na povišenom većinu vremena zato da ako je pod stolom ili dole onda se otekne i onda će boliti još više. Prije nego što sam se probudio sam mu dočekali štake kojih je moja mama podigla u Bugaresi, posudila i mislim da će mi puno olakšati. Za tjedan dana idem na pregled pa ćemo vidjeti kako je stanje, postoji čak i mogućnost da ću skinuti gips. Do tada vidjet ćemo kako ćemo i šta ćemo. Prošlo je 48 sati nakon mog loma kosti. Boli i dalje konstantna, noći sam spavao drugu noć, uz povremeno buđenje malo bolje nego prvu noć. Polako već počinjem luditi od dosada, stalno sam u istom položaju. Tjedan dana nakon slomljene noge točno, ništa se baš nije promijenilo. Malo slabije spavam, bol je konstantna, kad spustim nogu onda me boli još više, zato mi je na povišenom 90% vremena. Danas sam bio na kontroli, gips mi je samo sa donje strane, gore nije gips, nego su samo zavojom zamotali da to stoji, onda se to odrezala je, izvadio sam nogu, malo su pogledali, bila je natečena, žuta, zelena, ljubičasta, svakakvih boja. Pitali da li mogu nositi plastični gips koji je lakši i može se tuširati s njim, ali i košta, mora se platiti. Ali
ne mogu još zato što je još uvijek natečeno i onda su me opet za tjedan dana naručeni i onda ću opet za tjedan dana vjerojatno možda staviti plastični gips i nastaviti sa životom, kako se kaže. Točno 2 tjedna nakon što sam slomio nogu, bio sam danas ujutro u bolnici na Švarči. Noga je još uvijek natečena pa ne mogu staviti plastični gips. Tablete protiv bolova sam pio samo prije spavanja prva 2-3 dana. Bol kad mi je noga u zraku, onda mi je... Kad mi je noga u zraku, to jest u povišenom području, onda nemam bolova, imam bol jedino kad je spustim jer pritisak i onda mi natekne. I to je to, za tjedan dana ćemo opet vidjeti kakva je situacija pa ću onda možda staviti plastični gips. Prošlo je točno 3 tjedna od kako sam bio na kontroli, ništa od plastičnog gipsa zato što je sad već prošlo 3 tjedna i onda ću nakon tjedan dana malo drugačije postaviti gips petu, tako da ću se malo početi oslanjati, ali ne punom težinom na nogu. I to je to sve što je danas bilo i u sljedeći četvrtak opet nakon tjedan dana će biti 4 tjedna pa ćemo vidjeti što će onda. Da, i danas sam još opet išao na slikat nogu i u prve 3 tjedna nije došlo do pomaka i što znači da 99 da se više neće ni pomaknuti sad nakon 3 tjedna što je prošlo. Još nisam rekao da ovih dana mi je ok, nije bolilo me na prvih tjedan i pol kad mi je noga bila dole, ali sad ovaj zadnji u 3. tjednu me čak ni to nije više bolilo toliko. No međutim danas sam opet bio kak imam gips i onda mi je ovo gore nije gips nego je langeta i onda to sa škarama odrežu i onda pogledaju nogu i onda tak vide i onda opet stave novu onda mi ponovno i onda mi nakon toga ponovno zamotaju i onda su sad jako stegli i onda me sad malo boli prvi dan, ali mislim da će to kroz dan 2 isto popustiti da više neće bolit uopće, a spavanje kako koju noć, danas sam spavao od 12:30 do 6, to je čak i ok jer se u međuvremenu nisam budio, inače budim se 1 do 2 puta i tako, onda kako koji dan. Neki bilo je dana prije 3-4 dana sam u 5:30 ujutro tek zaspao i spao sam do 12, 12:30, tako nešto. Tako da svaka noć mi je drugačija i teško nađem mjesto jer najmanje me boli kad spavam na leđima, a kad sam na leđima mi je najteže zaspati i onda uvijek radim neki kompromis boli i ugođaja koje mogu biti da lakše zaspam. 4. tjedan kontrola, prvi put mi je rečeno da se gips nosi 5 tjedana, te da ću za tjedan dana ga skinuti, prije 3 tjedana mi je rekao da ću u 4. tjednu mi malo drugačije staviti 5 od gipsa da se mogu početi polako oslanjati i onda je ovaj rekao danas drugi doktor da ipak ne treba, da se mogu još strpiti još tjedan dana. Meni je bilo svejedno, jednak se ne mogu osloniti na nju, nisam baš planirao. Ne želim riskirati ništa i to je to. 5. tjedan kontrola, skinuo sam gips, osjećam se puno bolje nego bez gipsa i onda je bila procedura sljedeća da mama mi je jutros otišla kod doktorice opće prakse te sam morao naručiti kod fizioterapeuta da me pregleda tek u 1. mjesecu u Karlovcu, u 2. mjesecu u Dugoj Resi ako ću ići i onda još nakon toga me onda fizioterapeut mi da upitnicu i onda još se moram naručivati za terapije koje će biti još nekako, onda na kraju nismo ni uzeli tu uputnicu nego ćemo probati naći nešto drugo ili možda čak i u Zagreb da idem ili bilo što drugo nego da čekam do 1. mjeseca, tad mi terapije više neće ni trebati. Ovo je moja noga, evo radi usporedbe, ne mogu sad sa strane da vidite. Ovdje nije tolika velika razlika prema gore, ali prema dole ovo mi je maksimum i zbog toga trebam ići na terapije. I još jedna usporedba, list mi se potpuno izgubio.
To bi bio kraj mog putovanja sa slomljenom nogom. Htio bi se zahvaliti svim prijateljima, svojoj curi koji su mi kratili vrijeme, koji su mi došli u posjet, koji su pitali putem društvenih mreža kako sam, trebali mi šta. Želim se svima zahvaliti te želim najaviti da uskoro kad budem potpuno obnovljen, točnije od nove godine 1.1.2020. ću početi uživo prenositi svoje igranje igrica, to je više ovako za mušku populaciju, te hvala svima koji će mi pomoći u tom mom novom putovanju. Postavljam si izazov koji ću pokušati ispuniti da snimam uživo svaki dan, 365 dana u godini, pa vidjet ćemo kako će to ispasti, kako će to rezultirati, da li će mi donijeti puno toga i na kraju volim igrati igrice i tako da ne smatram to ništa posebno i samo želim prenositi to jer me to još više čini sretnim što mogu uživo komunicirati sa vama dok igram igrice, da se družim s nekim. Od uvijek sam bio tip koji više rađe, ako ima neku igricu koju jako volim, rađe ću igrat neku drugu koju manje volim, sam da igram s nekim nego da igram sam i zbog toga se nadam da ću možda i s vama nekim koji gledate moći igrati, da se bolje upoznamo i možda sklopiti nova prijateljstva i smatram da je puno toga pozitivnog što se može dogoditi, pa vidjet ćemo kako će to ispasti. I to je to. Pa se čujemo onda neki put kasnije i tako. Stavi like, komentiraj, pretplati se, besplatno je i uživaj, pa čujemo se kasnije i pozdravi doma.